Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Dragi naši učenici, učiteljice, ravnateljice, ravnatelji i naravno organizatori koji su nam omogućili da se priključimo prvom virtualnom proglašenju pobjednika natječaja Voli mlijeko. Kao što znamo, povod našeg današnjeg okupljanja je proglašenje pobjednika 9. kreativnog likovnog natječaja Dukata Voli mlijeko, koji je bio organiziran na jesen 2020. godine. I te godine smo dobili rekordan broj radova koji su pristigli na našu adresu, njih čak 8850 radova. I to iz 527 osnovnih škola diljem Hrvatske. Naš 9. likovni natječaj Voli mlijeko bio je do sad najuspješniji. Zato što smo primili 8850 radova, gotovo 3 puta više nego prošle godine. Vjerujemo da je razlog tome to što vam se svidjela tema natječaja. Znači, ove godine niste crtali kravice, niste crtali mliječne brkove, zajedničke doručke sa mlijekom i jogurtom, nego je tema bila nešto što vam se i vama, djeco, i učiteljicama izgleda jako, jako svidjela. Vjerujem da vam se svidjelo i ono veliko mega pakiranje koje smo vam poslali u vaše škole. I nadam se da osim što ste se uz njega fotografirali, da ste ga ponosno izložili u holu škole, jer to je nešto na što stvarno možete i morate biti ponosni. Ove godine, naravno, naš posao žirija, mene, gospođe Nade Beroš i Izvorke Jurić, bio izrazito težak, jer kao što je i Kristina već rekla, gotovo 9000 radova nam je stiglo i onda možete si samo zamisliti koliko je to bilo posla, ali ne samo posla, nego uistinu i velikog užitka, jer nema ljepšeg nego vidjeti kako djeca predano rade i kako zapravo stvaraju vrlo, vrlo maštovite i interesantne radove. Imali smo jako, jako težak zadatak, ali mislim da smo napravili dobar odabir. I evo, stvarno ovom prilikom čestitam sjajnim mladim umjetnicima, to su Marta, Petra, Mateo i Ivano, koji su napravili krasan posao i ja stvarno mislim da savršeno će izgledati na pakiranju Dukat ovih trajnih mlijeka. Odakle tebi inspiracija za tvoj rad? Zato što volim prirodu. Jako voliš prirodu, vjerujem da jako voliš prirodu. Što si ti koristila? Možda tempere, bojice kod svog rada? Crvene bojice. Crvene bojice. Si ponosna na svoj rad? Da. Vjerujem, također i ostali iz tvog razreda. Što nam možete reći o Marti, o svojim učenicima i kakva je bila reakcija kada ste im prenijeli da sudjeluju na natječaju? Učenici kod nas u produženom boravku često rade likovne natječaje. Međutim, evo, kada sam rekla za vaš Dukatov natječaj i da će to biti na mlijeku, na tetrapaku, to im je bila dodatna motivacija. A sama tema, naš planet Zemlja, ideje su odmah dolazile da smo morali jednostavno stati i reći ok, koju ćemo sada izabrati. Nisu imali problema sa odabirom što će nacrtati. Svidjela im se jako. Petra, možeš li ti nama reći odakle tebi ideja za tvoj rad? Jako volim prirodu i isto jako volim planinariti. Opa, znači ti onda sa planina možeš promatrati čari prirode? Da. Ti si onda to pretočila na svoj rad? Da. Čestitke još jednom tebi i možeš li mi reći baviš li se ti možda još nekim drugim aktivnostima uz planinarenje i crtanje? Skokovi. Skokovi u vodu? Da. Opa, onda ti želimo puno uspjeha. Petrica je jedna jako vrijedna i marljiva djevojčica. Ona je zainteresirana za sve nastavne sadržaje. Voli jako pomagati, voli biti kreativna u razradi novih ideja. Jako sam ponosna na nju kao i ostatak cijelog razreda. Ona je, znači, prezentirala i razred i našu školu. Svi dijelimo njenu sreću. Jako smo ponosni na nju.
Javljamo se mi na različite likovno-ritelarne natječaje, javljamo se i na informatičko-matematičke, evo i njegujemo čakavštinu, što se čuje u mom govoru. Eto, pa smo ponosni na svaki našu nagradu. Šta si ti koristio od motiva na svome radu, ako nam možeš reći samo? Bojice. Bojice si koristio i šta se točno vidi na tvome radu? Neki koji možda nisu imali prilike vidjeti tvoj rad. Napravio sam planetu Zemlje i sebe na njoj. Gore u lijevom kutu sam napravio sunce, a u donjem desnom kutu sam napravio mjesec. Odlično. Znači, potpuni prizor. Lijepo, Mateo. Onda ti želimo i također puno uspjeha, kako u breakdance-u, tako da nastaviš i dalje crtati i slati nam radove sa sljedećim temama za sljedeću godinu. Može? Kako biste nam vi opisali Matea i naravno vaše učenike iz razreda? Jesu li dosta aktivni? Dosta su aktivni, živahni svi. Mateo je jako marljiv i uredan. Jako voli likovni, ali osim evo što je talentirani u likovnoj kulturi, isto tako i u matematici. Kakve su bile reakcije u razredu kada se saznalo da iz vašeg razreda netko odnosi pobjedu ovog natječaja? Pa evo, svi su bili jako, jako sretni za njega. Ostatak dana su samo pričali o tome. Evo, baš su jako su sretni i svi su zahvalni na poklonima evo, koje su dobili. I eto. Ivano, reci ti nama kako je došla ideja za tvoju temu. Je li ti bilo teško pronaći? Si dosta razmišljao što bi točno nacrtao? Nije mi bilo teško, ali ja sam se sjetio, htio sam nacrtati mlijeko kako okružuje planet Zemlju, pa sam nacrtao mlijeko kako se izlijeva preko svemira. Odlično, ti onda jako voliš mlijeko. Da, vrlo. Kao i svi mi, vjerujem. Jesi ti imao možda neku pomoć oko svoga rada, od svojih prijatelja? Pa, iskreno, oni su svi zauzeli neke ideje i pomoć bi je bila ta što ih nisam htio prekopirati. Odlično, bravo. To je jako bitno da budemo originalni u svemu. Baviš li se ti još nekim zanimljivim aktivnostima uz to što lijepo crtaš? Jesam, bavim se klavirom i nogometom. Opa, ovo je jako dobra kombinacija. Što nam vi možete reći o Ivanu i svojim učenicima? Kakvi su po prirodi? Po prirodi su jako veseli, sposobni, kreativni i mislim da je njihova najjača strana upravo likovna. Volimo sudjelovati u razno raznim natječajima, ali kako u školi često dobivamo pozive i za likovne i za literarne i druge natječaje, naravno ne možemo na svima sudjelovati, ali za ovaj smo se natječaj nekako brzo odlučili i činilo mi se da će biti motivirani idejom da baš njihov crtež može biti na pakiranju mlijeka. Tad naravno nisam niti slutila da će se to uistinu i dogoditi i eto kad smo primili rezultate natječaja, sreća je bila prevelika, čitav tjedan je prošao u znaku dukata, priprema za virtualno predstavljanje. I evo sad smo se, iako nam je nastava bila ujutro, odlučili okupiti poslije podne u našoj učionici i da organiziramo malu proslavu za Ivana i za svih nas i da se to zahvalimo i Dukatu na prekrasnom natječaju. Čestitke još jednom svima vama koji ste sudjelovali, naravno i našim pobjednicima, malim dizajnerima. I evo, malo po malo došli smo i do samog kraja. Čestitke još jednom svim pobjednicima. Već sam se ja bila čula u više navrata i s roditeljima i s učiteljicama, ali nisam imala priliku ovako uživo čestitati pobjednicima. Tako da Marta, Petra, Mateo i Ivano, velike, velike čestitke. Čestitke i svima ostalim sudionicima. Bolje mlijeko!